Pa evo, dragi moji, dobro večer vam želim svima. Nadam se da je i kod vas tako ugodno kao što je u Osijeku. Bilo je lijepo, toplo danas i sad je onako baš naj, naj, najljepše za šetnju. I osim šetnje, što je najljepše, držati webinar, odnosno slušati webinar. Nadam se da se slažete sa mnom. Moje ime je Balint i ja ću vam danas održati jednu kratku prezentaciju o Skyway projektu, da vam malo pojasnim što je to, zašto smo se večeras ovdje okupili, zašto to slušamo i vjerujem da će se i vama sviđati ovaj projekt, kao što se i meni sviđa i kao ostalima koji su već nekoliko puta sa nama. Na samom početku možda bi bio red da kažem nekoliko informacija. Evo, malo smo prošli tjedan putovali. Bio sam u Banja Luci, tamo smo na onom univerzitetu održali jedan fantastičan info. Bilo je dosta ljudi, svakojaki profila i ja mislim da su ljudi bili zadovoljni jer bilo je mnoštvo pitanja, više od pola sata smo još odgovarali na pitanja, tako da su svi otišli zadovoljni. A kod mene nema muzike, još što, je, što smo bili, to je i Novi Sad, u Novom Sadu nije bilo toliko puno ljudi, ali ljudi koji su bili, svi su zadovoljni i mislim da su se veći registrirali kao suradnici ali e, tako to počinje znači uvijek se nađemo jedan dva tri osobe kasnije više tako da e, ćemo i u novom sadu i dalje u srbiji i beogradu gdje bude trebalo isto e, još odraditi ovaj tjedan e, sam e, tu ne idem nikuda držat ćemo samo u Osijeku. U petak jedno predavanje u dvorcu mačkama u 20 sati, to je rezervirano. I u Osijeku ćemo napraviti i treći info, ne znam sada točan datum, ali mislim da je zadnji četvrtak u ovom mjesecu, jer kao što znate, Kristijan i ja već u petak, evo samo da provjerim, petak 30. tako je, znači 29. ćemo imati u Osijeku. Petak 30. mi letimo za Minsk i bit ćemo tamo do utorka do 4.7. Ići ćemo na otvaranje Parka u Marini Gorka. To je 66 km udaljeno od Minska i tamo će nam biti predstavljeno pet transportnih jedinica u živo. Vidjeli ste sada ovaj zadnji video. Unibus koji ide u život testira se znači to će biti jedno od tih transportnih jedinica. Inače još je ostalo oko 150 karata od 4.500 koliko će prodavati za eko Festival i ono što je još novo da je delegacija grada Mogilova, to je drugi najveći grad u Bjelorusiji posjetilo ekotehnopark i izuzetno su zadovoljni znači projektiranje i sve ono ostalo što je potrebno za startanje oni isto žele jednu dionicu u gradu sagraditi izgraditi sa skywayom inače danas smo radili certifikate 43 milijarde i negdje 900 milijuna dionica je prodano od 60 milijardi, tako da nema još mnogo, očekuje se da će za dva mjeseca između 5 i 7 milijardi biti prodano, pogotovo nakon Minska, dakle, mi ćemo imati imat ćemo u Eko Tehnoparku i predstavljanja, naravno drugoga ćemo imati u Minsku isto jedan veliki seminar, tamo ne znam koliko ljudi će biti, ali to će biti isto ovaj, jako interesantno, pa mi ćemo snimati, slikati, zapisivati, tako da vam prenesemo informacije. Nakon neko tehnoparka imam namjeru također obići Banja Luku, moguće i Zagreb i svakako u Split, znači negdje između 7. i 15. 7 ćemo obići malo te gradove gdje me pozovu i najvjerojatnije u gradišku, staru gradišku i tamo sam čuo da ima 20-30 ljudi koji me čekaju tako da ćemo i tamo odraditi sve informacije možete vidjeti u našoj Skyway World grupi na Facebooku šaljamo povremeno i mailove ove webinare svaki ponedjeljak vjerojatno Onaj ponedlja kad budemo u Minsku neće biti webinar, ali to ćete znati unaprijed. Osim ako nekoga ne zadužimo ovdje pa ne održi jedan kratki webinar, to ćemo se još dogovoriti. Ako ste pratili vijesti, Skyway je dobio jednu nagradu Golden Chariot, to je, ako sam dobro preveo, neka zlatna kočija kažu da je to jedna izuzetna nagrada. Inače su jednu sličnu nagradu 2009. dobili, nagradu za najbolji projekt u sektoru prometa, tako da Skyway skuplja sve više i više tih zlatnih medalja i svjetskih nagrada koje su stvarno na visokom nivou. Da krenemo mi e, objasniti ljudima koji nas večeras prvi puta slušaju, ja vjerujem da svako tko nam se pridruži na ovom webinaru već ima nekoga pojma, vidio je nekakav video, e, primijetio je da se radi o nekakvom transportu e, ljudi, robe, dakle nešto funkcionira. E, Vratit ću samo slajd, na, ne slajd, nego jednu sliku da vam pokažem. Evo ovako. Počelo je sve daleke 1978. Mnogi koji su tu sa nama, možda se još nisu ni rodili, ja sam imao svega 7 godina. E, tada je gospodin Eduardović Anatolij Junicki, primijetio, inače ruski znanstvenik, projektant, inovator, graditelj, inženjer visokogradnje, dakle stvarno čovjek, kažu moderni Leonardo da Vinci ima izuzetno puno, 140 patenata, 200 znanstvenih radova, znači jedna stvarno e, izuzetna osoba. Mnogi koji su ga imali prilike upoznati, ja jedino njega ne poznajem u Skyway vodstvu, ali evo sad ćemo ga vidjeti za tri tjedna. E, svi koji su ga upoznali rekli su da je jedna fantastična osoba, da ono, e, baš se rodio u doba sad kad je najpotrebniji. On je uvidio da postoje gradske gužve, postoje problemi u prometu izuzetno puno nesreća evo samo podatak u Indiji godišnje 200.000 ljudi umere i milioni pol ljudi se ozljedi na cestama samo u jednoj iste na velikoj zemlji a tako da veliki problem putovati danas a moramo putovati a, svi mi moramo i volimo putovati tako da jedan važan segment. Uvidio je te probleme putovanja i gužvi i nesreća i sve to i tada je već počeo razmišljati kako da se to riješi. Mi danas imamo više vrsta prometa, imamo cestovni promet, znači automobili, kamioni, ostala vozila, imamo željeznički promet koji već oko 200 godina funkcionira, pomorski, odnosno riječni, imamo zračni promet jel, međutim, svugdje se događaju nesreće. Svugdje se čeka kada putujete avionom koliko puta se dogodilo da dođemo u jednu zračnu luku i tamo kaže tek za 6 sati ima sljedeći let. Jel? Znači, jako puno se čeka. A opet i avioni padaju danas i vlakovi se sudaraju, a automobili da i ne spominjem kvrcavica, nesreća ima svugdje. Gospodin Junitski je htio riješiti taj problem i evo kao što vidite, znači 39 godina se radi na tome. Mi imamo sreće danas što u, nalazimo se u ovoj godini, ovoj zelenoj godini 2017. 2017. Znači od 78. do 2014. je bilo tehnologija, dizajniranje, inženjerija, crtanje i tako dalje. Od 2014. zadnja stavka za dizajniranje, 2015. konstrukcija i 2016. demonstracija. Demonstracija je bila takva da su se prvi puta predstavili javnosti u berlinu evo vidjeli ste pokazao sam dva filma jedna maketa u berlinu i jedan video sa juni bajkom to sam ja vozio tako da to su se predstavili pa evo pokazat ćemo još jedan kratki video ovo je junibus znači koji je bio u berlinu na svjetskom sajmu izložen sa dva sjedeća i sa 12 stajaća mjesta. <gled> jako je teško nekome nešto govoriti, zato kažem mi, smo, mi imamo sreće što se sada nalazimo u što se sada nalazimo u takvoj fazi da možemo prezentirati, pokazati evo i osim maketa i prava vozila. A još uvijek kompanija nije vani na burzi, još uvijek dionice nisu 100, 200, 300 dolara, nego ih možemo kupiti po izuzetno niskoj cijeni. Ja vjerujem da ova kompanija ima izgleda da napravi jedan svjetski promet, jedan, jedan ogromni rast kad budu izašli van, van na burzu i to je bilo u planu i sada odnosno u planu je da se 2018. godine izađe van na burzu. Sad koji će to mjesec biti to još niko ne zna. nije bitno sada to toliko, ali je važno da imamo jedan pravi projekt. znači nisu nisu samo crteži, nisu, nisu skice. I 2014. godine oni su izdali 60 milijardi dionica. I ako ste me slušali na početku, 43 milijarde 900 milijuna je prodano. E, što će se desiti sada 1.7. u Minsku, 1. i 2. Pa tamo će biti 4.000-5.000 ljudi koji su investirali, već kupili su dionice i oni kada dođu kući, oni će uzeti svoj telefon, pogledat će koga imaju imeniku, pogledat će Facebook profil, svoje prijatelje, email i oni će to razglasiti na, na desetke milijuna mjesta i reći će da Skyway postoji, to je stvarnost, ja sam vidio, neki će reći ja sam se vozio u njemu, što će se dogoditi? Pa dogodit će se to da mi se sada nalazimo u devetoj fazi, da će deseta faza odmah biti poslije Minska, možda za dva tjedna, a nakon toga 11. 12. do kraja godine najduže bit će 15. faza. Nakon 15. faze već za 1 dolar će se dobivati samo 20 dionica, mi sad dobivamo e, do 225, znači između 100 i 225 dionica za 1 dolar. Tako da, još uvijek imamo sreće, jer se još nalazimo u fazi gdje možemo dobiti velik broj dionica. Osnivački dionica, kojega naravno više neće biti. Evo, gospodina Junickog sam predstavio on je prvi čovjek naravno Skyway grupacije. Jako je važno reći da Skyway Capital, mi smo sestrinska firma, znači kompanija u kompaniji Skyway i mi smo zaduženi za crown investing, znači za investiranje sa malim investitorima. Mi sudjelujemo u ovom projektu sa 15%. Ova kompanija je htjela otvoriti sjedište u Londonu, u Engleskoj i tada su ih vlasti zatražile da se napravi jedan uviđaj koliko kompanije vrijedi ovi patenti. To je bilo 2014. godine, negdje u proljeće. I tada se ispostavilo da Skyway vrijedi tada već 400 milijardi dolara. Znači tolika njegova vrijednost. Odmah su im englezi iskrojili 2 milijuna funta na startu, otvarate DO ili DD, ajmo pare na sunce, 2 milijuna funta, naravno to nisu htjeli i zato su otvorili na britanskim djevičanskim otocima gdje su to puno, puno jeftinije prošli. A na našu sreću, jer mi sada u četom svijetu možemo znači raditi Skyway. Tako da evo tolika je vrijednost mi kao Skyway Capital sudjelimo samo sa 15% ali i nas će isto ako budemo prelakomi kada budemo mogli prodavati dionice po nižim cijenama 50 centi 1 dolar veliki će kupiti te dionice jer njima ne treba hitan novac njima treba dugoročna investicija i oni će kupiti od nas jer ćemo mi trebati kupiti brzo auto i baš će nam se frižider promijeniti, pokvariti pa ga moramo mijenjati. Iz tog razloga će veliki investitori pokupovati naše dionice ukoliko mi ih ne budemo sačuvali. E sad, o dionicama ćemo malo kasnije i čisto sam vam htio malo dati neke informacije da vidite kako će to izgledati. Baš sam danas gledao jedan video u 2014. godini, je čovjek držao webinar i on je odredio do 2024. čini mi se između 300 i 500 dolara, pa usne i ruke mu se pozlatile što bi rekli, Ne znamo koliko će biti, Kompanija Skyway Holding će na burzu ići sa jednim dolarom, znači jedna dionica jedan dolar. Što više ciljanih projekata budemo prodali, tu i mi možemo utjecati i mi smijemo nuditi ciljane projekte. To će kompanija više vrijediti. A što bude više vrijedila, tako će i cijene dionica naravno rasti. Zašto je Skyway potreban? Zašto ljudi to uzimaju? Pa u 2018. godini je bio plan da počnu potpisivati ciljane projekte. Neko ako ne zna što je ciljani projekt, jedan grad ili država ili investitori žele izgraditi Skyway dionicu 100 km, oni sklapaju ugovor sa Skywayom i Skyway njima daje tehnologiju, znanje i, i daje projekte. Oni uplaćuju prvo 15% za te troškove. Sklapa se naravno ugovor i otprilike od godine do tri godine se ta dionica izgrađuje sa Skyway tehnologijom. To je jedan ciljani projekt. Ti ciljani projekti vrijede od 10 milijuna dolara do nekoliko milijardi. Najveći ciljani projekt je SkyWay potpisao u emiratima milijardu i pol dolara vrijedan projekt. Do sada zadnja informacija prošla subota je bila da je 20 takih ciljanih projekata projekata potpisano, a neki su već djelomično i naravno naplaćani što nama ide u prilog jer Skyway počinje se osamostaliti i e, možda ćemo i mi već za ovu godinu dobiti neku dividendu. Inače svaki koji je vlasnik dionica dobit će dividendu ukoliko kompanija bude u plusu i sav višak znači dijeli na investitore. Da se vratimo, zašto je Skyway potreban? Pa svi ste sada već pročitali, znači u pola cijene je jeftinije izgradnju i u pola cijene za održavanje. Interesantno je da je Turska sada potpisala jedan ciljani projekt vrijedan 10 milijuna dolara, znači jedan mali projekt, Tri godine će trebati izgradnja jer će povezati jedan grad i okolna brda. Tamo namjeravaju izgraditi jedan najveći skijaški centar u Europi pa možda i u svijetu. I naravno koje je najbolje moguće danas povezivanje pa najmodernija vrsta željezničkog transportnog prijevoza Skyway 10 milijuna dolara. 3 milijuna dolara je u najlošijoj varijanti godišnja čista profit, znači ne promet, nego profit, 3 dolara košta jedna vožnja koja će biti dionica 5,3 km. Znači u roku od 5 godine najlošije investitori Turci će dobiti nazad svoje novce. Praktički to može biti za 3-3,5 godine. Jel? Znači, zato je im je interesantno, a ne izgraditi ne znam, neku žičaru, pa za 100 godina kad smo već tri put ju obnovili, ni onda se ne isplati. Ili kao što hrvatske željeznice u Hrvatskoj im stvaraju samo gubitak, gubitak, gubitak i onda država to sanira. Znači, ovo će biti, em što će biti samo održivo, znači koristi se obnovljivi izvori energije, izuzetno tiho 60-65 decibela, to znači da stojite 10 metara i čujete samo šum vjetra. Znači, nešto, nešto nevjerojatno. I neki ljudi evo koji su mene slušali na predavanju prije 2-3 mjeseca su rekli u što bi to bilo dobro, ali to će biti tek za 15-20 godina. Pa bit će interesantno kad im budem pokazao da jednu probnu vožnju uskoro jer jednostavno ljudi ne mogu to povjerovati. Isto kao što prije 15-20 godina ovaj, bilo je teško pomisliti da ćemo se maknuti od žičanog telefona, pa ja sam onda kupio one fiksne telefone koji sam mogao hodati po kući, i onda su došli mobiteli, ali nismo sanjali da ćemo na mobitelu odmah, jer to je samo u naučno fantastičnim filmovima da se možemo gledati. Jel? I onda je neko rekao, pa u Japanu to funkcionira. Pa da, kad je Japan 20 godina ispred nas. Međutim, za godinu dana su došli pametni telefoni i mi sada možemo se gledati. Imamo bezbroj aplikacija, jel? da ih sada sve ne spominjem. Brzina je isto jako važna, 4 do 5 puta brža. Kao što i Skyway nije konkurencija željezničkom, nego zračnom prijevozu. Zato što vidjet ćete kad to bude funkcioniralo, ako krenete iz Barcelone i vozite se ne znam do Minhena ili ajmo reći bude Berlin, avionom će se isto voziti par sati, pogotovo ako se presjeda negdje, ne znam, u Frankfurtu ili negdje, a Skyway e, vozi 500 na sat, e, toliko je dozvoljena brzina trenutno, a nadamo se da će dozvoliti uskoro, u roku dvije godine se predviđa i brzine do 800 km. Inače Skyway ima jednu tehnologiju, to je malo drugačije nego ovo, da će moći voziti do 1250 km na sat, ali to neka bude jedan džoker, jer to će biti u sljedeći možda 5-6 godina. Potpuno nije nebitno kako je vrijeme, da li pada kiša ili je pustinja, ili se vozite u sibirskoj hladnoći, dakle svugdje može funkcionirati. Sada se baš u Sibiru testiraju, ne vozile, vozile već znaju da, da mogu, nego kako će ove stupove bušiti, jer znamo da u zemlji normalno ide 9 metara u dubinu, tako da će isprobati i tamo. Ono što je najvažnije je sigurnost. Mi smo svjedoci, rekao sam, svaki dan ljudi imaju prometne nesreće, i ovdje imamo, oni kažu 100% sigurnosti, jer nemoguće je da se jedno vozilo sudari sa drugim. Znači, to je izbjegnuto jer ide na dvije različite trase. Siguran je znači, za životinje, posebno u tim predijelima gdje ima mnogo životinja, oni je znaju izljetati. I na automobile, kamione, a isto tako i na željeznicu. Evo primjer je u Australiji, gdje imamo jako mnogo klokana koji sputavaju, znači sigurna putovanja. Kojih sve modela ima? Pa u Minsku će nama biti predstavljeno pet transportnih jedinica. Unibus je za gradski prijevoz. Vidjeli ste ovaj kratki video, to je za 14 mjesta, znači do 150 km na sat, može savladavati uspone do 45 stupnjeva, dakle, e, tako reći, svugdje se može izgraditi. E, Unibike je za vožnju jedna ili dvije osobe, imat će masažer, najmoderniji masažer koji još ne postoje nigdje u svijetu, imat će funkciju vježbanja, ćete raditi 15 vrsta vježbe. Broje će vam se kilovati, kilometri, koliko ste energije potrošili i koliko ste proizveli električne energije za pokretanje tih vozila. Tako da će i to biti interesantno. Unicar ili teretni program, jedva čekam i to vidjeti jedan ciljani projekt koji će ići crown investingom, znači prvi tako ciljani projekt koji neće investirati odmah veliki investitori, će biti u Mongoliji i upravo će znači za teretni prijevoz biti. U devetom mjesecu već ćemo moći kupovati njihove dionice. A naravno najatraktivnije, tko se ne bi volio provozati brzinom 300 km na sat, i onda dati gaz, pa 500 km, to je stvarno strašna brzina, kapacitet do 500 osoba, i moći će 20 stupnjeva, odnosno, 20 stupnjeva visine, jel, proći. A nisam rekao za Unicar, oni će moći čak 60 stupnjeva se voziti. Znači, stvarno na najvećim mogućim planinama se može izgraditi. Kratko samo kotači su elektromotori, ima više izvedenica, vidio sam ih uživo, tako da znači mali su jednostavni za održavanje. Tako i šine, vrlo precizne, ima čeličnu glavu, ovo je tijelo šine, u sredini je betonska masa pomiješana sa gumom i čelične šipke, sajle koje će održavati elastičnost. Znači ove šine su već postavljene i mi ćemo moći uživo i vidjeti sad kad budemo išli u Bjelorusiju. Ima raznih izvedenica. Nama će biti predstavljen Unibus, Unibike na istoj i Unicar na istoj trasi. A iznad toga to nam neće biti još predstavljeno, će ići, znači Unispeed najveća brzina, to će biti predstavljeno do kraja 2018. godine. Interesantno da su Japanci već naručili jednu dionicu od 125 km, a nisu ni vidjeli uživo kako funkcionira. Biće izvedenica ovako manjih od 40-60 mjesta koje isto postižu brzina 500 na sat, a ova slika dolje je već pravo vozilo, znači Unibike, to je sa prvog testiranja u e, Ekotehnoparku 11. mjesecu. Evo, e, 16 izvedenica za teretni promet, ovo je za europaletu. I evo sad smo dobili nedavno slike, još nismo ni stavili gore, e, koje sve mogućnosti ima jedno od velikih projekata oni čak kažu da će to biti puno veći projekt je izgradnja pametnih gradova takozvani unitski linearni gradovi znači jedna zgrada može biti sagrađena na otoku ili umjetnom otoku čak može biti bilo gdje sagrađena i povezana sa junibusovima ako ne znate, u Indiji je nedavno prije nekoliko tjedana bio sajam pametnih gradova. Indija ima za cilj sagraditi 109 pametnih gradova i tamo naseliti stanovništvo. Naravno, tim pametnim gradovima će sve biti ekološki i čisto, jer to je sada trend. Ljudi bježe iz zagađenih područja i bježe van u prirodu, a znamo koliko je jedan grad od milion, dva milijuna stanovnika zagađen. Evo, rijeka nema jedva 200 tisuća stanovnika, a bilo je, kada sam ja išao tamo raditi, 17 puta više od dozvoljenog zagađenja u jednoj ulici. Ne dva puta, nego 17 puta. Tako da mislim da svi trebaju razmišljati o tome kao što i Beć razmišlja, znate da već do 2025. 27. najkasnije želi uže središte grada osloboditi od benzinaca i od dizelaša. Znači iće samo električni e, automobili, električna vozila i naravno u Minsku se radi već na veliko, nekoliko ljudi radi na projektu da se isprezentira samom predsjedniku Austrije taj projekt. Evo ovako izgleda jedan pametni grad, znači jedna zgrada ko želi živjeti u stanu, a oni koji žele živjeti u kućama, sve zelenilo, znači evo ovdje vidite jedna jedina autocesta, ali pitanje je tu kakve će automobile puštati da se mogu voziti vjerojatno hibridni ili električni. Ne znam da li znate informaciju, Skyway je prošle godine kupio jedan projekt iz Slovačke a oni su projektirali električne automobile samo nisu bili dovoljno jaki i SkyWay je kupio taj projekt za sada nemaju planu proizvoditi električne automobile ali su rekli da nije isključeno ako to bude bilo potrebno ovako će izgledati jedna stanica znači koja će povezivati gradski promet sa unibusevima i gradski, znači povezivanje gradova. Unibusevi idu do 150, to smo rekli na sat, a ovi s 500 km na sat. Raznih ideja ima, može se graditi na svim područjima, da li su to nacionalni parkovi, rezervati, uvale e, rijeka, kanjoni, e, uvale mora, svugdje. Jedno od rješenja je problem izgradnja luke na nedostupnim mjestima i brzi utovar istovar transportnih brodova. Skyway ima jedno rješenje, za tri mjeseca može jednu luku bilo gdje u svijetu znači, sagraditi pod uvjetom da nije dublje od 35 metara evo na jednoj urbanoj izgrađenoj sredini se može znači isto napraviti unibus koji će prometovati, voziti bez ikakvih problema evo tu smo vidjeli dakle evo još jednom da pustimo a ovo smo pustili pa da nećemo ništa, vraćamo se nazad. Znači, prvo predstavljanje je bilo u devetom mjesecu u Berlinu na svjetskom sajmu. Nakon toga, evo tu smo upoznao i Rod Huka, koji je glavna veza između Australije i skyway -a. On je glavni pregovarač i e, određuje, znači, izuzetno puno. E, Australija e, ima jako, jako velike planove 40.000 km Skyway dionica žele sagraditi. To je jedan projekt, imamo još jedan od 88 milijardi dolara. Nakon sajma u Berlinu oni su se predstavili i u Minsku, znači kod kuće, pa su onda otišli u Džakartu, Indoneziju 33. Tamo, znači i Filipincima, Indoneziju, Indonežanima su se predstavili i nakon toga u Indiji. A Zahvaljujući tome Dalai Lama je čuo za ovaj projekt i pozvao gospodina Junitskog da mu predstave jer on živi u sjevernom u južnom Tibetu, u sjevernoj Indiji i udaljen je nekih 16 km od grada, izuzetno nepristupačno područje, a znamo da njega preko milioni pol ljudi posjećuje godišnje i oni imaju problema sa prijevozom do njega. Upravo ta dionica je potpisana, ciljani projekt prva će dionica ići 8, a u drugoj, drugoj fazi još 6 km. Već za nekih 2-3 mjeseca se prvi Ašov zabija i tu se radi projektiranje hitno, tako da će nam to biti jedna svjetska reklama. Znači svaki onaj koji bude Došao vidjeti Dalaj Lamu, najvjerojatnije će se već za 2-3 godine provozati sa Skywayom i pričat će o tome u svijetu. Inače, ako niste znali, ovaj park u okolici Minska u Marini Gorka u Bjelorusiji neće biti jedini. Potpisani su ugovori za Vjetnam, za Indiju, za Izrael, Slovačku i za kanadu dakle još pet ekotehnoparkova će biti izgrađeno u indiji se projektira u izraelu je dobivena zemlja a ovo ostalo će ići svojim redosljenom. dakle prezentacijskih parkova će biti na svim kontinentima i e, to će još dodatno osnažiti kompaniju jer ako vi želite nešto e, kupiti naručiti vi to volite i vidjeti tako da će delegacije moći i u drugim zemljama to gledati. 13. travnja je u Minsku predstavljen jedan ciljani projekt. Evo danas sam to spominjao na početku. Upravo ovih dana je delegacija ponovo bila. Pregledali su projektnu dokumentaciju što se radi u Minsku i grad Mogilev će isto među prvima imati znači Skyway dionicu, gradsku dionicu su naručili. Evo ovo je taj Eko Park, još uvijek ovako slikano, ali na Google Maps se može i vidjeti, radovi od prošle godine su već snimljeni, tako da se svako to može ovaj, vidjeti u navodnicima uživo. Inače, Skyway je prije dvije godine dobio od Bjelorusije 35 hektara i još 16 km produžetka za brzu prugu. I sad nedavno, prije nekoliko mjeseci, su dobili još 22 km, tako da će napraviti i jednu krivinu da se mogu testirati pri brzinama od 500 km na sat, jer naravno voziti u krivini 500 na sat je najveći izazov konstruktora i inženjera. A gospodin Junicki kaže da je to moguće i on je uvjeren da to funkcionira. Mi ćemo to već vidjeti za neki godinu dana. Očekuje se preko 3000 posjetitelja, to je stara informacija, 4500 karata, po mojoj zadnjoj informaciji, su dali van, a od toga je ostalo još 150 karata, dakle, bit će gužve, morat ćemo se gurati da možemo to sve poslikati. Ova dionica u sredini je sasvim završena i okretište i sve, ovo je za teretni program i ova prva dionica ide znači Juni Speed, najveća brzina, to će biti završeno do kraja 2018. godine, znači još godinu, godinu i pol dana. Ali kad to bude gotovo, onda ćemo se stvarno otići tamo i provozati. Ovo je bila jedna probna vožnja Eko Parkov, znači među prvim slikama Unibike, a ovo je prva slika Unibusa, znači koji je išao У, у живо. А, его допустим, ещё, потому что кратко. Сегодня же вы можете стать очевидцами ове тестов видео... 14-местного а, 14 Юнибуса. В день посещения Мариной горки сегодня же вы можете. стать очевидцами тестов 14-местного Юнибуса. Сегодня же вы можете стать Значит. очевидцами тестов 14-местного ю... видео у живо... В Инженерами и испытателями подвижного состава осуществлялась проверка сборки резервных аккумуляторов на показания по пробегу, выяснялось соответствие расчетных показателей полученным. Говоря простым понятным языком, насколько сегодня же вы можете... Сегодня же вы можете стать очевидцами <grey> И мои проблемы с этим видео, но некогда идут, я море. сам а, добро. они, на начале, видео и видели. Ako i ne, daćemo im da ga vide. I to ćemo sad odmah napraviti. Kaže da je. U, nisam ni znao da imam toliko videa. Nećemo vam to pustiti, nego ćemo ovako staviti ovdje. Evo, pozdravljam i Bosnu i Hercegovinu još jedanput. put. Dakle, ovo je prva povijesna slika sa testiranja, a na ovom YouTube linku ćete moći vidjeti znači, kako to izgleda u živo. Dakle, ovo više nije fotomontaža, nego stvarno u izvornoj veličini i tako će se voziti i kod Dalai Lame i u Turskoj i dalje u Indiji i u gradu Mogilevu i ostalih 15-20 projekata koji su naručili znači to. Indijci, oni su izuzetno oduševljeni sa Skyway-em i prva tri potpisana ciljena projekta u drugom mjesecu ove godine upravo je bilo u Indiji, u državi Jarkhand, u vrijednosti 922 miliona dolara. Jedan projekt će povezati Ranji Hazar i Hazaribag, 125 km brze pruge uzeli su i teretni program i uzeli su i e, gradski program sa juni busevima. Odmah su to razglasili, stavili su novine i interesantno da samo od jele Dobio baš, ona ima jednu poznanicu u Indiji i ona je poslala isto tako podatke iz novine kako će tamo zaposliti tisuću ljudi u tom projektu, da će se tri godine raditi ovaj projekt i da Indija je jako zainteresirana. Mi imamo sada informaciju, inače ministar prometa i autocesta Indije, to je ovaj Brko on je nekoliko puta posjetio Minsk i oni imaju želju da na godinu potpišu 100 ciljanih projekata u vrijednosti od 10 milijuna dolara pa na više samo u Indiji zato kažem Skyway će imati dosta ciljanih projekata i bit će vrlo vrlo interesantan program i ja sam siguran da će se na burzi jako dobro trgovati sa skyway -om. evo malo mi je proletilo ovdje, tu možete vidjeti gospodina Sibirijakova koji nas prati, bili smo u Padovi, pa sad u Budimpešti s njim, ja sam ga upoznao i u Berlinu, i u Rigi, i u Latviji a sad će nas čekati evo oni su već otišli u Minsk, delegacija Skyway-a dakle već su otišli tamo pripremati, danas su baš otišli mnogi tako da pripreme Anatoli Junicki, prvi čovjek kompanije, i ovaj mladi momak, inače milijunaš, koji je investirao prije 16 godina u Skyway, on je jako vjerovao već tada, milijun i pol dolara, sad je on pozvan da vidi dokle su došli. Evo, znači, Unibusevi. Indija hoće 4,5 milijuna kilometara izuzetno lošu infrastrukturu, imaju kao i cestovnu, tako i željezničku i oni žele izgraditi malo više Skyway dionica, tako da oni će nam biti jedni veliki kupci. Rusija želi 4 milijarde 400 milijuna, brze pruge, Europska unija 66 milijardi, Australija drugi projekt 88 milijardi, Ujedinjene Arabske Emirati. Ovaj projekt je potpisan da u narednih šest godina Emirati će investirati 5,5 milijardi dolara u Skyway. Vijetnam 7,7 milijardi i Bolivija 8,8. To su sve predugovori, osim Emirata, taj je već potpisan. Skyway sad ima oko 55 milijardi dolara ciljanih projekata koje nema tko financirati tako da kad se osnivačke osnivačke dionice budu prodali nas 300.000 sada je članova SkyWay kapitala u 237 zemalja mi ćemo moći kupovati prodavati i dionice za ciljane projekte rekao sam u 9. mjesecu ove godine u Mongoliji prvi ciljani projekt će se prodavati Evo, rekao sam da pratim kompaniju, kratko ćemo proći samo ove slike, znači Visoke Tatre u Slovačkoj, direktor Skyway Kapitala je Evgenij Kudrašov, ovo je dodjela priznanja, evo prvi čovjek Slovačke i Češke koji nam je bio predavač sada u Budimpešti, Solar František, jedna super osoba, znam ga već i od prije, i on je djelomično odgovoran zašto je Slovačka Češka radi najviše prometa. On radi jako puno i to je rezultat rada se pokazalo. Naša delegacija, Hrvatska-Mađarska u Slovačkoj. Evo, ovo je bilo u Berlinu, par slika sa Lasom Sivošom, mojim sponzorom, koji mi izuzetno puno pomaže. Kad god ga trebam, mogu mu se javiti i javit se i odgovori i da pomoću evo u Berlinu, evo ovu sliku sam i stavio tu koju vidite, znači prva slika sa Unibike-om, ovako izgleda, znači ima izuzetno fina, udobna sjedala, vidjeli ste kako se može i vrtiti, raditi vježbe, evo slika Unibusa, Viktor Baburin, drugi čovjek kompanije, on je e, zadužen za ugovaranje za ciljane projekte i Aleksej Suhodejev i on je isto jedan od velikih investitora, a inače je i član upravnog odbora Skyway Capitala. Evo još jedno, Viktor Baburin za dobru suradnju. Ja tada nisam još znao da ću se baviti aktivno Skywayem, došao sam vidjeti što to Skyway ima i što nudi i da li je to stvaran projekt. Jer preko interneta smo prije provjeravali i, i naši sponzori, prijatelji su provjeravali i rekli su da je stvarani projekt i ispostavilo se da 99% poslova nisu bili stvarni projekti. Pa evo, dragi moji, ja zato i idem na te seminare i zato idemo u Minsk da vidimo i opipamo i da sjednemo i da vidimo da je stvarni projekt. Sada mi to već znamo ali još drugi ljudi ne znaju da je stvaram projekt. Evo tu je i momak iz Australije, Roadhook. E, ovo je bilo u Rigi, u Latviji, htio sam vidjeti kako organiziraju te seminare, super su organizirali, sada ima 53 regionalna lidera u svijetu, evo i mi smo, Kristijan i ja, jedni među njima, tako da dobijemo nešto informacije. Evo članovi upravnog odbora, kad se završi predavanje sjednu i daju mikrofon u ruke ljudima. Evo to je Riga. Evo, hvala. Bojanu. E, ovo je u Padovi, ovo je put u Padovu iz Mađarske, moj prijatelj Šandar, evo Kristijan. To je onaj Grk. Putovali smo na šest. Otišli smo vidjeti kako rade Italijani. Dakle, evo, hotel Ibis. Tamo smo bili smješteni dva dana. Moglo se i popiti nešto i tamno i svjetlo pivo. Beata Sudar je regionalni lider za Italiju. Evo, ekipa. Znači, poslije smo se slikali. Evo tu je i Kristijan bio sa nama. Ovdje se Šandar sakrio i Laslo. A onaj gore ne znam ko je neki tip. Ispekli su nam jednu Skyway tortu. Bila je fina. Morao sam dva komada pojest. Neki oko mene nisu htjeli jesti jer je već bila ponoć. Poslije nam je Sibirjakov ponudio da se provozamo malo do Venecije tako da smo brodom otišli do Venecije i e, ovo je njegova suproga i naš prevoditelj Čaba iz Mađarske evo tako smo malo obišli i Veneciju bilo lijepo morali smo jednu gondolu slikati ovo je bila svečana večera jel? sad slika je mogla biti rani ali Evo, to je to. A, paketi, dužan sam vam pakete. A, čisto malo za razmišljanje, neke stvari smo propustili u životu. Ima jedna arapska poslovica, to sam ja često znao na svojim predavanjima dok sam se bavio MVM. Govoriti, kaže, kod svakoga u životu jednom prođe zlatna kočija. Pitanje je da li ćemo sjesti u nju ili ćemo pustiti da prođe. Pa evo, mi se nadamo i vjerujemo da je Skyway prava kočija. Zlatnu kočiju su sada upravo i dobili kao nagradu. Za Bitcoin smo čuli, znali smo, nudili su nam. Triput su nam nudili kad je bilo 10, 20 centi, 50 centi. Danas je 2800 dolara jedan Bitcoin. Kažu biće 3 do 5 do kraja godine. Biće pola milijuna dolara kada se rudarenje završi. Nismo kupili, evo propustili smo šansu. Apple je prije 27 godine startao, ko je startao sa jednim dolarom, danas ima 4600. Ako je neko prodao dvije garaže i stavio 10.000 dolara, danas ima 46 milijuna dolara. Interesantno. Evo jedan primjer. Nalazimo se u 2020. godini i cijena Skyway dionica je 15 dolara. Nije 120, 130, 150, nego samo 15. Kako smo došli do te računice? Pa ako sada imamo 20 ciljani projekata, do kraja godine nek bude još 10, nek bude samo 30 do kraja godine. Nek sljedeće godine i 2018. i 2019. nek bude samo još 100 ciljani projekata. Očekuje u Skywayu samo u 2018. potpisivanje više od 100 ciljani projekata. Sa 30 ciljanih projekata je realno da cijena Skyway dionica bude ovakih projekata što sada imaju 15 dolara. Moguće da će biti i 250 300 ciljani projekta u 2020. godine. Ali mi smo konzervativni, najlošije izračun neka bude 15 dolara. Vi danas uzmete i počnete plaćati 10 mjeseci po 100 dolara mjesečno. Uzeli ste paket koji nudi 135.000 dionica. U 2020. vi ćete imati vrijednost 2.250.000 dolara. Ako dividenda bude samo 1%, realno je zaočekivati da će biti 3, možda i 4%, samo 1% dividenda je 20.250 dolara. Godišnje, kad se to podijeli, to je u dolarima neki 1800 dolara mjesečno ili u kunama 12.000 kuna. Jako malo ljudi ima takvu mirovinu mjesečno, ja u biti ne znam nikoga u Hrvatskoj, možda postoje ljudi, ali ja ih ne poznajem. Nemamo Bitcoin, nemamo Alibabu, nemamo Facebook, nemamo Apple. Zašto? Nismo znali, nismo čuli. Pa i danas, dragi moji, ima ljudi koji ne znaju za Facebook, o, ne znaju za Skyway, za Facebook svi znaju. Naš je zadatak da im kažemo da postoji. Koliko će uzeti to je njihova odluka. Mogu kupiti tisuću dionica, mogu deset, mogu milijone, znači koliko imaju mogućnosti. Evo koji su paketi. Još uvijek postoje ova dva akcijska paketa. Za dva put po 500 dolara dobije se 125 tisuća dionica, jedno drvo se zasadi u vaše ime i dobijete jedan natpis sa vašim imenom. Pokazat ćemo kako. Drugi 2 put po 300 dolara dobijete 87 tisuća dionica i dobijete jedno, jedan grm borovnice. Evo to tako izgleda. Znači ovo ovaj je 300 dolara i diskon 110, znači za 1 dolar dobijete 110 dionica, a ovaj je 125. Evo ovako će izgledati natpis sa vašim imenom. Jedno drvo, jabuke, dunje, kruške, marelice, ne znam šta, breskve, već šta ima. Imamo četiri najpopularnija paketa koje najviše volimo kupovati. Zašto? Pa ovaj biznis paket košta 200 dolara mjesečno, 8 mjeseci, dobija se 270 tisuća dionica. Steady paket 135 tisuća dionica, na osnovu njega sam radio ovaj izračun, konzervativni, 9 mjeseci, Zašto 9 pa zato što prvi mjesec platimo 200 a 8 mjeseci po 100. Tako je i biznis prvi mjesec 400 ostale po 200. Senior paket 42.000 dionica 7 mjeseci po 50 dolara. Start paket 25 dolara. Sada je to 180 u kunama mjesečno. Dakle to stvarno čovjek koji pije kavu jednu dnevno može sebi priuštiti. Ili da ne kažemo onaj koji puši cigarete, isto. 25.000 dionica, nek budu 4 dolara, to će vrijediti 100 dolara. 100.000 dolara jednog dana. Isti ti paketi ako se kupuju mjesečno, znači 25, ali ovdje bonus dobivate samo ako učelite dvije osobe u roku 30 dana tako vrijedi za sve ove ostale. Neću toliko ulaziti u detalje jer tu su vaši sponzori koji će vam to objasniti kad se budete odlučili za paket. A svaki onaj koji se registrira u Skyway, -u, znači registracija naravno besplatna, verificira svoj račun, on može investirati. I naravno u back office -u možete vidjeti sve te pakete. Inotrans paket. Za 1000 dolara dobijete jedan zlatni novčić i dobijete 115.000 dionica. Ako u roku 30 dana kupite još jedan paket, na sljedećem paketu ćete dobiti 150.000, a na trećem, četvrtom, petom, desetom ćete dobiti 200.000 dionica. KID, studentski paketi, znači za djecu, evo danas je neko stavio na Facebook da je otplatio ovaj dječji paket, pa evo čestitam, 9 mjeseci, 87.750 dionica. Znači, ove pakete možemo kupovati samo maloljetnoj djeci, znači bebama koje imaju neki dokument, do 17,5 godina. Studentski paket daje 216.000 dionica, 150 dolara mjesečno, 9 mjeseci. Imamo ovaj dva put po 300 dolara, 87 tisuća dionica. A ako si neko može priuštiti mjesečno 500 dolara, 10 mjeseci, vidite diskont je 135, dobit će 675 tisuća dionica. Za 1000 dolara mjesečnog, mjesečne rate ide 1.700.000 dionica, a za 2.500.000 dolara 45 milijuna. Od 5.000 dolara mjesečno dobijate 9,5 milijuna dionica, a jednokratno 10.000 dolara, dobit ćete naravno i drvo zasađeno u vašu čast i 1.800.000 dionica. Za 25.000 dolara jednokratno 4.750.000 i za 50.000 dolara 10 milijuna dionica. Moram napomenuti da negdje od 15.7. očekujemo promjenu diskonta i cijene paketa će biti negdje 50 do 50% umanjene znači za vašu vrijednost. Znači ako ste sad dali 1000, dobili ste 135, očekujte negdje 70 možda 1000 dionica da će biti isti taj paket. Ovo je tablica 375 dionica koje će sa danom izlaska na burzi vrijediti 375 dolara. Diskont je 25, a cijena je 15 dolara. Znači za 15 dolara imate 375 dionica. Za 200 dolara dobijate 17 tisuća, ako imate 150 tisuća dolara dobit ćete 33 milijuna 750 tisuća dionica. Znači iz ove tablice je moguće kupovati na manje komade. Za svaku uplatu ili otplaćenu zadnju ratu dobiva se certifikat na taj način znači imate ja sam naručio original neki su ju vidjeli 10 dolara vam košta original izrada i slanje poštom na vašu adresu ako želite original certifikat ovdje možete vidjeti 8. novembra 26 milijardi a danas rekao sam 43 milijardi 900 milijuna je prodano Znači, jako, jako brzo ide. Prodaja. Evo, 3 minute sam prekardašio svoje vrijeme. Nadam se da nisam oduzeo nečije dragocjeno vrijeme. Ja vam se zahvaljujem na pozornosti. Uh, slušajte nas i dalje sljedeći ponedjeljak, a sa mnogima od vas se i vidimo uh, uskoro ovaj ili sljedeći tjedan. Hvala lijepo i želim vam ugodnu večer. Evo za kraj pustit ću jedan ciljani projekt gdje se radi uh, u Ukrajini, u Odesi, naravno ako video bude krenio.